Demokratski front Bijelo polje podnio je krivične prijave protiv nekoliko lica iz DPS-a, Ministarstva rada i socijalnog staranja i Centra za socijalni rad Bijelo polje i Mojkovac, jer je uoči prošlogodišnjih parlamentarnih izbora oko 600 porodica iz Bijelog polja dobilo jednokratnu socijalnu pomoć od 50 eura, a da te porodice to nisu tražile jer ne postoji nijedan evidentirani zahtjev u protokolu. Pomoć je, kako tvrde u frontu, dijeljena na osnovu spiska iz lokalnog DPS-a koju su sastavili aktivisti sa terena. U DF-u tvrde i da su u Centru za socijalni rad Bijelo polje i Mojkovac na zahtjev MANS-a o slobodnom pristupu informacijama davali netačne informacije o broju podijeljenih novčanih pomoći u periodu prije parlamentarnih izbora.